Ali je bacio ovak iza i sam tu mi prebacio to nešto. I kao ono napravio na površinu pojasa, ono je kaže kao... građana od strane srbočetničkog agresora. Spriječili su naum neprijatelja da brutalno ubije kolonu ljudi upravo na ovoj cesti našeg Pounja, točno na mjestu gdje se sada nalazimo. I uspjeli su u tome. Točno prije 32 godine naši hrabri pounjski vitezovi dali su svoje srce na ovoj cesti da spase ljude u živom štitu, da spase nove naraštaje kako bi mogli u miru slobodnim korakom koračati preljepim pounjskim krajem. Danas, na našem preljepom, ovom našom preljepom zemljom Hrvatskom, Hrvatsku vole, čuvaju i s povjerenjem za sigurnost svih naših građana za nju brinu naši hrvatski policajci. Pounjci se, i dolazimo i do ovog događaja u Strugi Banskoj gdje je naš heroj Mile Blažević Čađo sa kolegama žrtvovao svoj život za našu domovinu. Ovo je dakle podvig herojski nezapamćen gdje je raznio se eksplozivom i uništio neprijateljski oklopnjak kako bi spasio svoje sumještane. Svi oni, dakle i ovdje 14 poginulih redarstvenika zajedno sa 765 hrvatskih redarstvenika i 22 nestala, oni su ugradili svoje živote i oni su temeljima Republike Hrvatske, ali ja bih rekao temeljima Hrvatske.